Je li vam poznato da za dobrovoljnu mirovinsku štednju država daje još 15% poticaja, takozvanih državnih poticajnih sredstava, a da su prinosi fondova zadnjih godina bili oko 4%? Što znači ovi poticaji? Evo ovo, ako vi uplatite tijekom godine dana 1000 kuna, država vam pokloni još 15%, što je 150 kuna. Vi uplatite 5000 kuna, što je optimum, država vam pokloni 750 kuna. Inače, taj poklon sjeda na kraju sljedeće godine. Još uz prinose koji bi ovdje na ovih uplaćenih 5000 kuna zadnjih godina bili oko 200 kuna, pa to je već skupi se prilično novca. Detalje pogledajte tu u videu na linku. I sad, vi biste rado počeli uplaćivati dobrovoljnu mirovinsku štednju, ali plaća vam je dovoljna jedva za režije i za hranu. Kad biste bar dobili neku povišicu. Pitate vi poslodavca povišicu i ako vi njega koštate 500 kuna više, to najčešće znači da vama neto sjedne oko 300 kuna, možda čak i manje, ovisno o prirezu, u kojem gradu živite, koliko djece imate itd. Znači, državi ode otprilike 200 kuna na razna davanja, doprinose, poreze i prireze. Ali mi imamo bolje rješenje. Dođite poslodavcu sa sljedećim prijedlogom. Umjesto da vam da povišicu koja će njega koštati 500 kuna, a vi dobijete 300, neka on tih 500 kuna za vas uplaćuje u vaš odabrani dobrovoljni mirovinski fond u koji sjeda svih 500 kuna. Zapravo nije istina. Sješće i više kad sjednu i ovi državni poticaji. Ako uplaćuje do 500 kuna mjesečno, koliko je njemu porezno priznato, tada vam sjednu još poticaju prosječno mjesečno 62,5 kune. Zapravo, ako biramo povišica koja će poslodavca koštati 500 kuna, a vi dobijete 300, ili uplata u dobrovoljni mirovinski fond gdje poslodavac uplaćuje za vas 500, a vama sjeda 500 plus državni poticaj, ovo drugo se čini bolja opcija. Pa kako je to moguće? Lijepo. Država dozvolila i omogućila jer je svjesna da su ove mirovine koje ćemo dobivati iz prvog i iz drugog stupa nedovoljno velike i želi potaknuti što više ljudi da se uključi u treći stup i da za sebe uplaćuje dobrovoljnu mirovinsku štednju. Pohvala poslodavcima koji to već rade ili planiraju raditi. I jako važno, prilikom isplate nema nikakvih plaćanja poreza. Znači, dobrovoljna mirovinska štednja je jedina koju država potiče na dva načina. Prvo, kroz državne poticajna sredstva i drugo, kroz ove olakšice ako poslodavac u vaše ime uplaćuje u vaš odabrani mirovinski fond. Jedno od pitanja koje često čujem na radionicama financijske pismenosti, a gdje ide taj novac? Vi odaberete jedan od 8 dobrovoljnih mirovinskih fondova i onda poslodavac u vaš odabrani fond uplaćuje taj novac. Volim koristiti ovu usporedbu. Kao što birate osiguravajuće društvo kojeg ćete osigurati svoj automobil, isto tako odaberite dobrovoljni mirovinski fond kojem najviše vjerujete. Ima ih 8, lako se pronađu na internetu i prinosi su zadnjih godina bili otprilike 4% godišnje. Što to znači? Zamislite da ste u jednom trenutku imali 10.000 kuna stanje na vašem računu i da ništa cijelu godinu niste uplaćivali. Ako je prinos bio 4%, to znači da je tih 10.000 kuna naraslo na 10.400 kuna. Zato je važno početi štedjeti što ranije, da vam ukupan prinos bude što veći. Kad se sve skupa zbroji, ono što ste vi uplatili, državna poticajna sredstva, prinos, pa bit će to jednog dana lijepa dodatna svota u mirovini.